U Bosanskom Petrovcu proslavljena je slava katedralnog hrama svetih apostola Petra i Pavla. U prisustvu brojnih vjernika svetu arhijerejsku liturgiju služio episkop Bihaćko-Petrovački Sergije. Hram svetih apostola Petra i Pavla mjesto je okupljanja srpske povratničke populacije u Bosanskom Petrovcu. Slavi hrama prisustvovali su vjernici svih generacija. Vratila sam se iz izbjeglištva 2000. godine. Mnogo je značio ovaj hram. Tu smo se prvo što je bilo, tu smo se okupljali, tu smo se viđali nakon 4-5 godina izbjeglištva. I danas sam ovdje i sve ove godine sam bila i posebno ovaj dan slava sveti Petar i Pavle. Mnoštvo mladih posjećuje ovo mjesto kada su neki bitni veliki praznici ovdje. Hram je mjesto okupljanja Srba ovog kraja. Ovakvi dani, ovakve slave hramova i generalno sve što praznujemo u našoj eparhiji znači da mi trebamo njegovati taj duhovni život i da duhovni život ne smije biti zapostavljen. Pravoslavna vjera je vjera ljubavi i mira, a to je jedino moguće kada imamo mir sa Bogom, kaže episkop Bihaćko-Petrovački Sergije. Dakle, kad ispunjavamo njegove svete zapovijesti, kako i sam Gospod kaže, dvije najveće zapovijesti su te da ljubi Gospoda, Boga svoga, svim srcem svojim, svojom dušom, svojom snagom, svojim svim umom, svojim bićem, dakle svojim da uljubimo Boga, da poštujemo njegove zapovijesti i ono što nam on nudi za život vječni i bližnjega svoga kao samoga sebe. U Bosanskom Petrovcu prije odbrambeno-otadžbinskog rata živjelo je 11.000 Srba, a sada ih je oko 4.000.